Nakon završetka HNS-a, kolegica Ana Buntić razgovarala je sa Martinom Ragužem. Evo, koja su i kakva njegova očekivanja? Gospodin Raguž, prije svega hvala vam za izdvojeno vrijeme. Danas vrlo burna rasprava, četverosatna sjednica predsjedništva HNS-a. Čini se da konačnog dogovora oko zajedničkog nastupa stranaka HNS-a na predstojećim izborima nema. Zašto je to tako? Što su ključne prepreke? Pa, jeste bila burna rasprava, jeste bila otvorena. Jasno je dakle da je HNS na prekretnici. Hoće li postati zaista istinska nacionalna institucija koja neće biti samo u korist Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego svih i Bosne i Hercegovine i svih izazova pred kojima se ona nalazi, i hoće li imati snage da da odgovore na sve izazove. I naravno da sam ja to postavio kao pitanje i kao ambiciju HDZ-a 1990 da idemo tim smjerom, da se HNS institucionalizira, da se otvori za sve one koji imaju legitimitet, i ne samo političke predstavnike, nego i predstavnike znanosti, sveučilišta, intelektualaca, kulture, medija, crkve. Znači da zaista oko tih najvažnijih pitanja ima jedan široki konsenzus kako bi doprinijeli da se konačno ova agonija u Bosni i Hercegovini počne rješavati. I u tom kontekstu danas nije bilo spremnosti da se isključivo posvetimo tome danas, ali ja vjerujem da to pitanje i danas i sutra i u javnosti, i evo interes medija je takav, intelektualci se javljaju da polako dobiva, rekao bi, svoje konture, i naravno da je to proces i ne očekujem da je to moguće preko noći, da je to jednostavan proces. U svakom slučaju očekujem dakle da u budućnosti idemo tim smjerom. Da idemo tim smjerom, olakšalo bi nam i ove odluke o zajedničkom nastupu, i u tom smislu ja nisam danas mogao dalje otići od zaključaka središnjeg odbora HDZ-a 1990, koji po statutu utvrđuje izbornu strategiju, i mi smo pripremili te izborne strategije, i ono što sam ja jedino mogao reći danas jeste da će središnji odbor do kraja mjeseca konačni stav HDZ-a 1990 ovim pitanjima zauzeti. Neke stranke su se već danas izjasnile da su spremne. Međutim, ja želim reći dosadašnji odnosi unutar HNS-a, poglavito nakon smjene vlade u Livnu i različitih interpretacija tog sporazuma, opterećivali su naše odnose, i u tom smislu ovo vrijeme koje će ostati do sjednice središnjeg odbora omoguće nam da hladne glave procijenimo šta je najbolje i kojim putem krenuti. Naravno, HDZ 1990 respektira i hrvatsku poziciju i evropske prioritete za Bosnu i Hercegovinu i nužnost dogovora unutar Bosne i Hercegovine, ali isto tako želimo jasno imati svoj politički identitet koji se, evo vidimo, svaki dan sve više prepoznaje, dobiva potporu, i u tome evo okviru želimo u ovih narednih 20 dana donijeti najpametnije odluke. Znači li to, evo možete nam već sada kazati, da ćete ostati pri onome što ste najavili prije 2-3 dana, da ćete samostalno nastupiti na predstojećim izborima? Pa vidite, mi smo rekli da samostalno politički djelujemo nakon ovakvog raspleta sa sporazumom sa HDZ-om Bosne i Hercegovine. Da li ćemo pod kojim okolnostima, pod kojim uvjetima i za koje pozicije eventualno imati mogućnost da zajednički nastupimo, to nije isključeno i to će odlučiti središnji odbor. Ali naravno mi nećemo djelovati ni pod kakvim pritiskom, niti pod bilo kakvim ucjenama, nego jednostavno s ovim jasnim stajalištima. I ako bude spremnost da idemo u tom smjeru, mi smo otvoreni. Mm-hmm. Nismo mi bitni ni sami. Ko koči. Pa vidite, do sad je HNS prečesto bio okvir za dnevno političke kombinacije, stranačko pozicioniranje, i pod formom HNS-a htjela se zadržati jedna struktura odnosa politički unutar hrvatskog naroda, što mi mislimo da treba mijenjati. Otvarati se, ići dublje, ići prema svima. I evo vidit ćemo, mi želimo taj smjer. Naravno, ako bude išao taj smjer, onda i druga su pitanja lakša. Dakle, vi tražite promjenu, tražite reformu HNS-a. Poznato je da je HNS uspostavljen kako bi ujedinio političke snage Hrvata. Što bi sada ovo trebalo značiti? Možemo li reći, je li ovo put dodatnom razjedinjavanju hrvatskog biračkog tijela i možda mogući gubitak, pa čak i rasipanje hrvatskih glasova na izborima? Pa ne mislim. Mislim da trebamo učiniti sve da motiviramo birače.
ogromna je abstinencija, nevezano za ovu situaciju od ranije. Mi moramo uvjeriti ljude da je svaki glas od neprocjenjivog značaja, da izbori 2014. moraju donijeti novi odnos snaga u Bosni i Hercegovini, da se nikad više ne ponovi ovi eksperimenti sa ovakvim načinom formiranja vlasti. Vidimo šta se je desilo u federaciji. Uh-huh. Car je govor, potpuni slom se dešava. Mi želimo i predlagali smo i predlažemo okvir za zajedničko djelovanje. Znači, vremena je vrlo malo, izborna je godina. Mi još ne znamo, vi ste u pravu, ali mi još ne znamo ni izborna pravila do kraja. Moramo primijeniti odluke Ustavnog suda, Europskog suda. Ne znamo još ni način kako će biti birani članovi predsjedništva, ali izravno, neizravno, će li ostati sadašnja pravila. Hoćemo li izgubiti 4-5 godina naredni ako ne primijenimo presudu Europskog suda. Dakle, mi želimo svemu tome da pričamo i da se bavimo ozbiljno, pa da onda ako smo spremni to rješavati iskreno, s međusobnim poštovanjem, jer to nije sad stvar koja je jači, nego stvar međusobnog poštovanja da ova pitanja je rješena. Želimo ne jednu novu počku. Zajedničkog dogovora. Evo još samo za kraj pitanje. Što konkretno vi očekujete od izbora? Pa ja očekujem prvo dakle da će na scenu stupiti jače nego do sada osobe i stranke i programi koji su spremni suočiti se s ovim ogromnim problemom i ne kalkulirati. Gospodine Raguš, hvala vam puno za razgovor. Hvala imam.